Evo, dobar dan svima. Današnju presicu smo usmjerili prema dakle našem veleposlaniku gospodinu Biščeviću i cijela problematika koja je nastala oko njega zbog udara na kojim se našao i razloga zbog čega ne štiti zapravo interese hrvatskog naroda. 30. ožujka, dakle prije mjesec dana, je gospodin Žigmanov, koji je predsjednik Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine, poslao je pismo našem ministru vanjskih poslova, gospodinu Grliću Radmanu, u kojem je optužio gospodina Biščevića da radi otvoreno protiv interesa hrvatske zajednice u Srbiji i to da radi na rušenju jedinstvenosti, odnosno kohezivnosti dakle naše manjine u Srbiji. Kritizirao je također i slabu reakciju dakle na uvođenje bunjevačkog jezika u Vojvodini, čime Beograd zapravo aktivno radi na slabljenju utjecaja hrvatske zajednice prije svega u Vojvodini, ali i u Subotici. Nadalje, njemu je dakle također promatrao i prijetnje smrću koje su bile upućene dakle našim Hrvatima u Vojvodini, prije svega gospodinu Žigmanovu. I ono što je najgore od svega, dakle ono što je sam gospodin Žigmanov rekao, dakle da u godinu i pol dana mandata gospodin Biščević kao veleposlanik Hrvatske u Srbiji nije se našao sa našim predstavnicima, nije održao niti jedan sastanak i nažalost nije nazvao kada su našim Hrvatima u Vojvodini prijetili smrću. Također i preslaba bila reakcija na incident skidanja hrvatske zastave u Srbiji. Ono što jest evidentno jest da je gospodin Biščević pokupio određene simpatije srbijanske javnosti kada je na rubu suza zahvaljivao za solidarnost nazočnima koji su se okupili zbog potresa u Petrinji i to je pohvalno. Međutim, ta jedna emotivna reakcija, odnosno suživljavanje sa problematikom hrvatskog naroda, odnosno hrvatske manjine je izostala upravo baš u situacijama gdje se naša hrvatska manjina bori sa velikim otporima od strane Beograda, prije svega sa hrvatskim jezikom koji je najznačajniji simbol dakle našega hrvatskog naroda, odnosno hrvatske manjine koja živi u Vojvodini. Ono što je definitivna činjenica i što karakterizira gospodina Biščevića jest takozvana politika nezamjeranja. Dakle, samo da se ne zamjerimo srbijanskim vlastima, dakle, da se glade nekako prividno ti odnosi, međutim, s druge strane, takva politika ne može biti prisutna kada se radi o zaštiti interesa i prava, dakle, naše nacionalne manjine koja je u Srbiji. Ono što definitivno kao klub Mosta dakle zahtijevamo je da se hitno povuče dakle gospodin Biščević sa svog mandata u Srbiji i da ga se smijeni i ono što još također zahtijevamo jest da naši Hrvati u Srbiji kao nacionalna manjina barem imaju ista prava kao što ima i srpska manjina ovdje u Hrvatskoj, jer ako već nemaju predstavnika u srbijanskoj skupštini, odnosno parlamentu, pa onda bi valjda bilo barem u redu i okej i fair da imaju veleposlanika koji će uistinu brinuti za interese naše nacionalne manjine koji žive u Srbiji, odnosno u Vojvodini. Evo, toliko od nas. Ako ima pitanja, slobodno izvolite. Može najprije samo kratko o temi, kako onda doživljavate da postupke, odnosno stavove i informacije koje smo uopće mogli čuti i od ministra vanjskih poslova, ali i od premijera uopće o svemu ovome, Žigmanov je više puta o tome govorio, Grlić Radman je se suzdržao i ostao samo na tome da nema nesuglasica, nisu išli dalje od svega toga, ako se ne znam, danas je Biščević kod Milanovića. A pitanje je kako komentiram? Kako komentirate odnos prema svemu tome, prema Biščeviću od strane Grlić Radmana i od strane Plenkovića? Pa, što se tiče nas, gospodin Biščević mora biti pozvan iz Beograda i Srbije, dakle, i mora biti smijenjen s obzirom da
ove sve stvari koje su rađene od strane njega, pa nezamislivo je, pa ja sam isto živio vani, dakle da se naši veleposlanici, da se ne susretnu sa predstavnicima, znači našoj nacionalnoj manjini koja žive tu, u toj državi. Dakle, u godinu i pol dana da vi ne održite niti jedan sastanak sa nacionalnom manjinom koju vi u toj zemlji predstavljate je nezamislivo. Ili činjenica da vama uvode bunjevački jezik, dakle gdje se smanjuje onda utjecaj hrvatskog jezika u Vojvodini ili recimo izostale reakcije na recimo prijetnje smrću, a to je tvoj osnovni zadatak kao veleposlanika, jest nešto što mi gledamo iz perspektive Mosta, da ga treba pozvati u Zagreb i smijeniti i poslati stvarno veleposlanika koji će predstavljati interese hrvatskog naroda. To je Biščević. Ja vas pitam da. Kako vi doživljate u čitavoj priči ponašanje premijera i ministra vanjskih poslova? Pa iskreno, gospodin Grlić Radman isto nije iskazao neku obranu, odnosno nije zastupao nacionalne interese hrvatskog naroda u Vojvodini i nisu ljudi zaštićeni. Pa 30, već mjesec dana je prošlo od kako to ova trakavica, koliko ova trakavica traju, to je ovih mjesec dana već trebalo biti riješeno. Mislim, ne vidimo razloga zbog čega. To nije samo mjesec dana sada, to već traje jedno vrijeme, da nitko ne posjećuje naše ljude koji žive u Subotici. Prema tome, izostala je reakcija pravovremena i od gospodina Grlića Radmana, koji to sad pokušava izgladiti u samim medijima ima i da je to nije način komunikacije, a šta bi trebali ljudi? Ako ljudima prijete smrću i da nitko ne reagira, uključujući ministra vanjskih poslova ili veleposlanika kojem je to osnovna zadaća u Srbiji, znači to je osnovni posao i tu je Grlić Radman, dakle njegova reakcija, i gospodina Plenkovića je izostala. Može, imamo teme? Imam pitanje, možda za gospodina Grmoja, s obzirom na to da je bio uključen aktivno i u situaciju prije nekoliko godina, vezano za ulogu ministra Marića. Danas Telegram objavljuje priču o tome da je Žalac govorila s urednicima svojima da su svi kao kuhane noge, da će ona zvati Marića da se odobri kredit u HBOR-u za vjetroelektranu konačnici i bila odobren. Marić kaže da bi trebalo suziti mogućnost da te informacije postanu javne. Njegovo djelovanje u svijetu priča o njegovom djelovanju u slučaju Agrokor i o svemu onome što smo tada saznali ili nismo saznali? Pa ono što se Mariću treba priznati je da je puno inteligentniji od ovog dijela Plenkovićevih ministara iz prošlog saziva, iz ovog saziva, to je činjenica, puno oprezniji, ja bih rekao, ali ova informacija u kojem on zajedno sa ministrom Horvatom kaže da bi trebalo spriječiti da ove informacije o tome na koji način se odlučuje o kreditima dođu do javnosti, budi veliku sumnju i u njegovo djelovanje. Dakle, čega se oni boje? Što skrivaju? Zašto mi ne bismo znali kako se odlučuje o kojem kreditu? Na temelju čega su donijeli određenu odluku? Koje kriterije su uzeli da bi odobrili određena sredstva? To budi veliku sumnju i evo, sve što mogu reći, Marić je oprezniji, Marić je pametniji, sad je li čist u ovoj priči, s obzirom da želi skrivati informacije, nisam siguran. Evo, možda pitanje o povjerenstvu za odlučivanje sukoba interesa, pokreću postupak protiv trojice ministara, s druge strane ne pokreću protiv predsjednika države Milanovića i načelnika stožera oružanih snaga. Što, kako vi to vidite? Što? Pa ja nisam ulazio u meritum tih slučajeva, tako da to ne mogu komentirati. Ono što mene zabrinjava kao predsjednika antikorupcijskog vijeća je da najviše institucije ove države kriju informacije. Dakle, 3 godine mi vodimo borbu od 2018. ovo je 2021. kao nacionalno vijeće, da nam vlada dostavi putne naloge, da nam dostavi dokumentaciju vezanu uz prevare u našim veleposlanstvima. Evo, govorio je kolega Troskot kako se ponašaju naši veleposlanici. Mi imamo korupciju u veleposlanstvima, imamo činjenicu da se ne štite nacionalni interesi, pa mi smo godinu dana lobirali da Marija Pejčinović Burić ode u Europsko vijeće. Prosto u Vijeće Europe. I što se događa? Ljudi koji su njoj podređeni negiraju konstitutivnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Pa zašto mi lobiramo za te ljude? Zašto ih postavljamo na te pozicije? Ti ljudi prvo ne ponašaju se transparentno, kriju nam informacije i ne štite hrvatske nacionalne interese. To su stvari koje treba mijenjati. To mene zabrinjava. Dobro,
Dobro, konkretno su odlučivali o posjetu kluba u Slovenskoj. Znači oko Slovenske 9. Sjećate se kad su tražili ovaj opoziv Milanovića, jer je Vladimir Šeks je to tražio, da sam ja rekao da nema šanse da će to proći, stao sam u obranu Milanovića i rekao sam ako ima nekakva inicijativa da bi obje ruke digao za opoziv Vladimira Šeksa iz hrvatske politike i pravosuđa. A kada govorimo o Slovenskoj 9, tu bih ja već propitivao ulogu Zorana Milanovića. Tu bi propitivao njegovu ulogu. Ne možete vi tek tako, znači, ići dok je cijela Hrvatska u lockdownu, tamo se sa sumnjivim društvom družiti i onda reći nikome ništa. Dakle, tu bi njegovu ulogu i svih onih koji su tamo bili, a tamo je bio Milorad Pupovac, tamo je bio gospodin Kapulica, jedan od ključnih ljudi HDZ-a, tamo su bili, znači, mnogi novinari, vaše kolege, ni o tome se ne piše, budimo iskreni. Ja bih to sve jako dobro propitao oko Slovenske 9. Zašto nije povjerenstvo pokrenulo postupak protiv Zorana Milanovića, predsjednika države, ja to ne mogu znati, ja nemam informacije. Znači, branit ću Milanovića kad ga treba braniti, a kad ga treba kritizirati, onda ću ga kritizirati. Oko Slovenske 9 ga se itekako može kritizirati, i njega, i Pupovca, i ostale koji su tamo išli. Možeš pitanje za gospodina Troskota vezano za koronavirusom, kakav je stranicu, USKOK je pokrenuo istragu vezano za to, je li to još jedan razlog da ministar Beroš mora otići? Što se tiče, dakle, te cijele platforme, mislim, sramota je da je utučeno nekoliko miliona kuna, da na kraju dana nemamo cjelokupni popis, dakle, ljudi koji su se cijepili. Imamo cijeli cirkus oko situacije da su se ljudi cijepili preko reda. Na kraju dana, dakle, ta cijela stranica je bila dana, odnosno platforma, dakle, ljudima koji su bliski vladajućoj stranci. Dakle, tu ima toliko stvari koje su dovedene u pitanje. Vezano za gospodina Beroša, dakle, ono što mi se čini da je u ovoj situaciji, da, treba odgovarati za tu platformu definitivno. Dakle, zbog čega mi nemamo cjepiva i zbog čega se ovakve platforme za koje gospodin Plenković kaže pa bit će napravljena nova platforma pa ćemo platiti dodatnih još par miliona kuna. Dakle, zbog čega to nije bilo ono, dakle, u svrsi da se vidi, dakle, cijeli skup ljudi koji su cijepljeni, to je veliki problem i zbog čega ljudi nisu općenito cijepljeni. Međutim, s druge strane, mi se nekako čini da je gospodin Beroš u ovoj situaciji jedan Pedro koji će visit na grani, kojeg sad treba optužiti za cijelu situaciju u zdravstvu i neprovođenju zdravstvenih reformi koje mi slušamo zadnjih 30 godina. Ja iskreno nisam odvjetnik gospodina Beroša, međutim, ne može biti jedini krivac činjenici da dugujemo 6,5 milijardi kuna veledrogerijama, činjenici da je zakazala Europska unija sa cijepivima, činjenici da se ljudi zapošljavaju po bolnicama ukoliko su stranački podobni itd. Dakle, on jest istaknuta figura, međutim, s druge strane, tu treba onda odgovarati gospodin Plenković, gospodin Marić, dakle, i svi ostali ljudi koji se toliko kunu u reforme, a s druge strane ih ne provode. Evo. Gospodine, imamo još pitanje, vezano uz obljetnicu u Okučanima. Tko je u pravu, predsjednik Republike ili ministar Banožić? Predsjednik je, dakle, izdao usmenu zapovijest do preko vojske, da bude li to jednom protokolu s njim. Ministar Banožić malo drugačije tumači zapovijest. Pa ja nisam ustavni stručnjak, ali sigurno će se javiti ovi stranački ustavni stručnjaci, jedni će tumačiti jedno, drugi drugo. Ali ono što mogu reći, Bljesak je iznad i Milanovića i Plenkovića. Kada je trebalo, nije bilo baš ni jednog ni drugog. Sad se svađaju oko toga ko je bio bolji diplomat u to vrijeme. Ja sve što mogu reći o obljetnici Bljeska, da ću otići tamo, pokloniti se onima koji su, kad je trebalo, se stavili na raspolaganje domovini i na taj dan me ne zanimaju ni Milanović ni Plenković.